Hvala lijepa, dobar dan svima. Evo, zadnji dan je kampanje za izbore za Europski parlament koji se održavaju u nedjelju 9. lipnja. Ovdje kao predsjednik HDZ-a i nositelj liste Hrvatske demokratske zajednice, liste broj 5, želim poslati poruku da svi naši sugrađani izađu na izbore 9. lipnja, da daju svoj glas onima za koje smatraju da će najbolje predstavljati njih, njihove stavove, a ja smatram da je lista broj 5 sa najkvalitetnijim kandidatkinjama i kandidatima i najiskusnijim političarkama i političarima kada je riječ i o nacionalnoj razini, a i o europskim institucijama, upravo lista broj 5, lista HDZ-a, na kojoj čak 4 aktualnih zastupnica i zastupnika, 4 bivših zastupnica i zastupnika, 6 koji su izabrani na izborima za Hrvatski sabor 17. travnja, potpredsjednica Europske komisije za demokraciju i demografiju, predsjednik Hrvatske zajednice županija, čelnik Splitsko-dalmatinskih ljekarni, u konačnici ja osobno kao predsjednik vlade koja je, kada je riječ o europskim postignućima, ostvarila najveće strateške interese Hrvatske u zadnjih 8 godina. Nakon članstva 2013. upravo smo mi bili ti koji smo 2016. vrlo jasno rekli da želimo dublju integraciju Hrvatske u Europsku uniju sada i odmah. Ušli smo i u šengenski prostor, i u europodručje, europski stabilizacijski mehanizam, izborili se za 25 milijardi eura za velike financijske poluge za hrvatski razvoj, za ravnomjerni razvoj, za hrvatsku poljoprivredu, za hrvatsko ribarstvo, za prometnu infrastrukturu, energetsku infrastrukturu, internetsku infrastrukturu, za ulaganja u obnovu Zagreba, obnovu Banovine, za ulaganja koja se tiču prometa, koja se tiču vodno-komunalnog gospodarstva, koja se tiču pravosuđa, zdravstva, malog, srednjeg poduzetništva, mikropoduzetništva, velikih poduzetnika. Sve su to postignuća koja su danas iza nas, a koja su ostvarena, da budem sasvim precizan, u vremenu najvećih kriza s kojima smo bili suočeni nakon Domovinskog rata, dakle nekoliko isprepletenih, prelijevajućih kriza s kojima smo se suočavali, od Agrokora, brodogradilišta, pandemije COVID-19, razornog potresa u Zagrebu, razornog potresa u Petrinji, posljedica ekonomskih tih kriza, plus velike posljedice ruske agresije na Ukrajinu, energetska kriza koja izazvala i ekonomske probleme, i socijalne tenzije, inflatorne pritiske, sve su to teme koje su bile na dnevnom redu proteklih 8 godina, a mi smo, vodeći računa o socijalnoj koheziji u hrvatskom društvu, vodeći računa o našim strateškim interesima, pomogli građane i gospodarstvo sa 7,7 milijardi eura vrijednih paketa i pritom ostvarivali strateške interese. Ući u Schengen i u euro u takvim sigurnosnim okolnostima, u takvim ekonomskim i financijskim okolnostima i još pritom kupiti Rafale za 1,2 milijarde eura, može samo ona vlada koja ima vodstvo, koja vodi računa o odgovornom upravljanju javnim financijama i vodi računa kako da sve te interese u tako zbijenom vremenskom periodu i izazove može iznijeti na dobrobit hrvatskog čovjeka, na dobrobit hrvatskog gospodarstva i hrvatske države. E upravo sa tim na umu mi smo formirali ovaj naš program. Hrvatska snažna i važna, Hrvatska utjelovljuje naše vrijednosti, domoljublja, državotvornosti, narodnjaštva, demokršćanstva, svega onoga što nas povezuje i što nas motivira i da se okupimo i angažiramo u javnom prostoru, a isto tako i programa koji ukazuje na to da smo danas u znatno boljoj poziciji nego što smo bili prije 8 godina, da danas u Hrvatskoj, evo jutro smo imali sastanak sa predsjednicom Matice umirovljenika Hrvatske, gospođom Fortunom, ministar Piletić i ja, gledali smo podatke o zaposlenosti i nezaposlenosti, danas u Hrvatskoj radi 1.730.000 ljudi. Mi smo danas u poziciji da nikada više zaposlenih u Hrvatskoj nije bilo, a da je nezaposlenih oko 88.000 ljudi, što znači da praktički nam je ta razlika najmanja ikada. Takav napredak od 290.000 ljudi više koji rade u naših 8 godina dovoljno govori o tome kako smo ekonomsko ozračje i dinamiku potražnje i ponude za poslom stvorili, a to je ono što je najvažnije, a pritom smo to pratili velikim povećanjima plaća.
čak od 77% prosječne plaće, 103% minimalne plaće, 60% prosječne mirovine, 65% medijalne plaće i ambicija je da naša prosječna plaća dođe do 1600 eura za 4 godine, da nam mirovine budu najmanje 800 eura, a da Hrvatska na stupnju razvoja po kriteriju BDP po stanovniku od onih 62% iz 2016. danas je na 76, dođe na iznad 80 do 82%. I zato s porukom da nema više ili manje važnih izbora, svi su izbori važni, želimo da u njima sudjeluje što veći broj građana, važno je ko su ljudi koji će biti u Europskom parlamentu kad se donose važni zakoni koji se izravno primjenjuju u našem pravnom sustavu ili ih Vlada i Sabor transponiraju u naš pravni sustav, kad se usvaja europski proračun, kad se govori o velikim projektima, to moraju biti ljudi s iskustvom, kompetentni, a ne oni koji su gore zalutali i za Hrvatsku u 5 godina ne učine ništa. Da bi ljudi gore mogli biti učinkoviti, moraju biti u tijesnoj suradnji sa hrvatskom vladom, sa našim resorima, s hrvatskom diplomacijom, znati što Hrvatska želi i na koji način to sve skupa realizirati. Zato je razlika između ove liste i svih drugih lista ogromna, ogromna u smislu kvalitete ljudi, jasnoće programa, ali i velikih europskih postignuća koja su iza nas i zato smo rekli Hrvatska snažna i važna, važna zato što ta poruka utjelovljuje utjecaj Hrvatske na međunarodnoj razini koji nije bio nikada ovako snažan kao što je to sada. Primjer je Bosna i Hercegovina, otvaranje pregovora o pristupanju, zaštita Hrvata kao ravnopravnog konstitutivnog naroda i brojne druge aktivnosti koje smo u proteklim godinama ostvarili, bilo da je riječ o energetskoj neovisnosti ili mjerama za pomoć građanima i gospodarstvu. S te strane, volio bih da i rezultati ovih izbora budu onakvi kako je bila kampanja. Mi smo se zaista potrudili, evo mogu reći da ova inače jako dugačka kampanja u samom tehničkom smislu je podrazumijevala obilazak svih naših županija, skupove u svim sjedištima županija, veliki skup na kojem je bila i predsjednica Europske komisije, Ursula von der Leyen koji je bio u Splitu prije nešto malo, odnosno danas 4 tjedna, dakle točno prije otprilike mjesec dana, koji je bio sjajan, gdje smo vidjeli kompatibilnost političkih poruka i ambicija Europske pučke stranke, dakle naše političke obitelji, na ovim izborima diljem 27 članica. Po anketama očekujemo da EPP ponovno bude najsnažnija stranka u pogledu broja zastupnika i mi kao Hrvatska demokratska zajednica želimo dati svoj obol rezultatima na izborima u Hrvatskoj. Evo, to je ukratko sve. Zadovoljni smo sa kampanjom, sa potporom, s ozračjem na terenu. Nastojali smo to približiti građanima koliko smo mogli, voljeli bi da izlaznost bude veća nego što je bila zadnji put, to je bilo negdje oko 30%, i da na taj način i demokratski legitimitet zastupnika koji će biti u Europskom parlamentu bude što snažniji.